zapucanje za treći live nastup odigrao veliki hit alternativnog britanskog rock benda koji je dvije godine za redom bio proglašen za najbolji live band na cijelom svijetu. Čime se naučila Scotto gradiva, a naša publika će se još jednom uvjeriti da je originalnost hip-hop najveći adut, zahvaljujući vrhunskom nekom ambijentu koji stvore kada se pojave. Naravno radi se o grupi koja će se služiti, jedan veliki aplauz, da ga čujemo, ajmo sloga malo. Naravno radi se o grupi Lava, iz Čakovca, Hrvatske, Čakovca, Hrvatske.
Čakovca, da. Je li Čakovec ili Čakova? Čakovec. Čakovec, da, ovdje smo spitali da li Čakovec, kako se spitalo objasniti. Muse, zašto Muse? Muse je sjajan band, ali možda je bilo bolji pjesmi, recimo. Pa još se tu pričao možda u bilo koji sljedeći vidjeti neki klasivo, bita rend ili bilo što. Sjajno su, ali zašto baš Muse? Pa ne znam, volim Muse, evo, to nema krivog odgovora, jednostavno volim, dobro sam. Dobro, super. Evo. Iako Muse nije, band koji se uči prigodno i taj klasu nije nešto što najviše volim, ali to što su svi svjetski i vi se bavim otisno stvari, možete da idete mnogo dalje. Zelen, ima li dileme i... Nema puno dileme. Meni inače ova pjesma dobra. Ovo je sa njegovog albuma prije godine dvije dana. Ova stvar. Prije godine, ne mislim da je to prije godine dvije dana. Uglavnom, ono što kad mi ja birao pjesmu, ja mi recimo Unstoppable Desire, to je pjesma, ili recimo Osvajci. To su dvije pjesme koje su bilo nekako uvjetno rečeno komercijalne, inače dobar izbor. Ja znam da publika šira, ne znam, ali s obzirom. U svakom slučaju, za vas ušta i dalje ono što su prošli publika. Mogu bi. Da ste i dobar band, neobičan band, tako da nam je trebao u ovom show. I Teo je ono, Teo stvarno jako hvala. A što se tiče one priče od prije sa backstage-om, samo da nešto napomenem. Meni je malo žao što nisam bio u životu brico pa da šišnem onu dvojicu iza. Ja, pa nema šta ni šišnut gubat, pa mi smo davnijih dana kosu imali, mi ne raste im liječna kosa, joj. Eto ja maram u nosam po modnih detalja. Joj, tebi, ali sada šalu na stranu, hajde dalje, sklonite. Bilo se na početku objavljan živija pravo izgubitija, čuj zašto news, pa ja rekao momcu,